Pridali smo oružje i ovdje nije falilo nikome ništa, živimo pravo komšijski. Da mi recite, je li selo čitao? Selo ne fali ni štekaje, ni kokošinjac. Ništa nije ni slupano, ni štete je napravljeno. Opet komšije to čuvaju. Iza HVO. U Izmaglici pri vrhu Brežuljka nalazi se još jedno miješano selo, Kopljari, u kome je dominantno hrvatsko pučanstvo. Dojučerašnji mir i suživot pučana ovog sela narušiše muslimanske oružane snage. Nastradali su nevini gorštaci, zapaljeni su hrvatski domovi, a iznemogli starci, žene i djeca potražiše spas u selu Pogarje. Iz izjava prognanika ćete čuti užas i stradanje koji preživješe ovi ljudi. Ovo je pokušaj da se ispravi nepravda, da se čuje istina, jer ni ovdje strani izvještači ne nađoše ništa zanimljivog za svoje izvješće. Evo sve, to je terano. Znači tražili su novac, jel? Tražili su novac, jel? Zlato. I uzeli novac, sve su parali, pipali, gdje god si šta ostavio, sve su pipali. Gdje su oni tražili, našli nešto para, to pare su odnije. Nas je ostalo 8 ratno. Nećemo nikako ići. U srijedu došlo je njija 8 i nas je pokupilo. I golilo nas je skroz dano prema Kaknu Zvani Mladinovići. Kuralo nas, udaralo nas, otimalo, poskidalo, ženskinje. Nema šta radili, nijesu s nama. Mene su zavalili da me zakolju. Pa onda smo je napušali. Pa smo me onda svezali za Bukvu, kare, nek tebe Bukva rani, a ti Bukvu. Pa smo opet pušali. Dali su mi cigaru, aj zapali. Rekoću, to su moje cigare što se oteo. Šta će sad, kare? Ovo ti je prva izdanja. Više nema tebe živjeti. Reko, neka nema. Izvolite, reko, šta hoćete. Sad ćemo vas, kare, fino uzeti tamo u ovom magazu, ima jedna kuća i zapaljena magaza ostala. Sad ćemo vas, kare, tude utjerati i zapaliti. I opet zabraši nekog komandira ispred sebe. Kare, ajte sada, kare, vi ovdale pravo kući, niko ne smije, samo kuće došli. Mi smo se vratili. Međutim, vremenom, pome svako je svoje stvari pokupio, istirao nešto malo stvari u Kopljare, zadrci me ući i taj slučaj. I žena mi je vratila se nazad u ratanje. Sutra, prekriti dan petak, a ja sam izbjegao gore. Ko znaš šta je što? I znaš šta mi je sa ženom, ni to ne zna za mene, ni ja za njom. Nažalost, ni u Pogarju ih ne ostaviše na miru. Isti ljudi po drugi put se nađoše u zbjegu prema Kiseljaku. Kamera bilježi još jedno predivno planinsko selo. Tipično hrvatsko mjesto Borovica, koje se dijeli na gornje i donje selo. Snimano je prije nego je pučanstvo moralo izbjeći u Vareš. Muslimanske oružane snage su započele sukobe s jedinim ciljem da zatru tragove hrvatstva u ovom kraju. Što drugo i reći kada je za prvi cilj zločinačkih granata izabrana upravo crkva u selu, koja je pretrpila i određena oštećenja. Ovo selo nikome nije nanijelo zla. Dobroćudni i radini pučani su krivi samo što su Hrvati. Ljudi naviknuti samo na svakodnevne obaveze, vezane za kuću, njivu i štalu, nisu imali vremena da razmišljaju o svim glupostima koje sa sobom nosi rat. Ali nisu mogli izbjeći sudbini tisuća ljudi u zbjegu, koji ostaviše sve svoje, spašavajući goli život.
Gledajući snimke ovog idiličnog sela i njegove okoline, kroz objektiv naše kamere stičemo utisak da se vraćamo stoljećima unazad. Kuće su građene po starim hrvatskim običajima, pokrivene šindrom. Žene još uvijek nose staru hrvatsku nošnju, pjevaju se pjesme koje su naučene od svojih djedova i baka, ni prakljača još nije izašla iz mode. Mnoga sela oko Vareša su nastradala od mudžahedinskih snaga koje ne prezaju od upotrebe civilnih objekata kao ratnog poprišta. Tisuće ljudi su se slile u Vareš tražeći pomoć i zaštitu. No ni tu nisu bili sigurni jer cijeli grad se granatira i mnogi od njih su se uspjeli prebaciti do Kiseljaka. Mi smo ih prihvatili kao svoje, nudeći im krov nad glavom i toplinu našeg doma. Vareš je oduvijek hrvatsko mjesto, s pravom može nositi epitet kolijevke hrvatstva. Stoljećima prije nas su tu živjeli naši ljudi. Pokoljenja iza njih su uspjela očuvati naše stare običaje, nošnje. Jedan od opipljivih dokaza za ovakve tvrdnje je sigurno i prastara crkvica Svetog Mihovila, koja je građena mnogo prije dolaska Turaka na ova naša podneblja. Ona je uvijek i bila sinonim hrvatstva toga kraja, mjesto gdje su se stoljećima Hrvati učili da vole rodnu grudu. Time i veća obaveza za nas, da Vareš i dalje ostane samo hrvatski. Dakle, nastavlja se križni put hrvatskog naroda. Vi ste iz sela Dupoštice, iz okoline Vareša. Recite nam kako je to selo, kakav je nacionalni sastav? Tu je duša moja sve katoličko selo. Vi ste bili u selu kad su ušle muslimanske oružane snage? Jesam, bila sam u selu i vidjela sam gore kad su došli našim kućama. Kad su gore došli našim kućama, ali ja nisam bila baš blizu da vidim šta radi, ali samo sam vidjela kad su došli u naše selo. Recite nam, jesu se svi izvukli iz sela? Pa jest nekoliko je izašao, ali nisu svi izašli. Izgleda nam i stari čovjek ostao i izgleda se njega zaklao. Još nam je ostao dole jedan čovjek u selu, izgleda se njega zaklao kako mu priča žena kako je čula. Jer ona kaže, oni su unišli u kuću, čovjek je pošao da izađe iz kuće, da zaključa kuću, on su rekla, ona je samo malo otišla od kuće. Agus Pendo.